Evo, ja sam sazvala ovu tiskovnu. Najprije se želim zahvaliti na odazivu. Tiskovna ima onako jedan naziv koji je možda pomalo zagonetan, ali u principu želim govoriti o još jednom takozvanom, pod navodnicima, zelenom projektu, koji je u principu zelena prevara koji puni džepove pojedinaca, a naše građane ne samo da truje, nego i raseljava. Naime, građani Belišća se već zadnjih par godina, otkako je tvrtka Livit počela raditi u Belišću, žale na kvalitetu zraka u svom gradu. Nebrojeni pozivi 112 i inspektoratu su se žalili puno puta, koji je onda u stvari naložio da se naprave 4 neovisna mjerenja kvalitete zraka u trajanju od 15 dana. E sad, što su pokazala ta 4 mjerenja? U 60 dana je zabilježeno 75 prekoračenja količine sumporovodika, a godišnje ih smije biti svega 24. Znači, u 60 dana, u 2 mjeseca, 75, a smije ih biti 24. Što je sumporovodik? Bezbojan, otrovan plin s karakterističnim mirisom trulih jaja. Inspektorat je proveo 7 nadzora. Zatim su izdana 2 rješenja u listopadu i prosincu 2022. 2 prekršajna naloga tvrtci Livit i njih su u stvari detektirali kao uzročnika, budući da su smješteni neposredno pored naselja samog i neposredno pored odlagališta otpada. Tvrtka Livit se bavi obradom komunalnog i industrijskog otpadnog mulja, kojeg u Belišću nastaje 25.000 tona godišnje, odnosno 60, na zdravlje, do 65 tona dnevno. Za komparaciju, u Zagrebu nastane 55 tona dnevno. Znači, jedan Zagreb koji je milijunski grad, 55 tona, jedno malo Belišće, 65 tona dnevno. Inspektorat je početkom prosinca prošle godine izdao i rješenje kojim je naređeno uklanjanje otpada nastalog obradom tog otpadnog mulja i pepela uskladištenog na lokaciji. Dao je rok 60 dana. Tvrtka Livit pokreće upravni postupak, ignorira rješenje inspektorata, sva rješenja inspekcije zaštite okoliša i u principu grubo narušava pravni poredak Republike Hrvatske, vladavinu prava kao temelj našeg društva, no nažalost nadležna tijela to ništa ne zabrinjava. Naime, tvrtka Livit i dalje skladišti i obrađuje taj otpadni mulj bez obzira na sve što je inspektorat napravio. Da bude sve čudnije, u tih godinu dana Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja je izdalo rješenje gdje je taj isti mulj odjednom postao građevinski materijal. Znači, oni su potpuno zanemarili sve postupke državnog inspektorata, inspekcije zaštite okoliša, sva rješenja, pa čak i vlastita rješenja, znači koja je dalo ministarstvo, u drugom stupnju koja su donesena u žalbenom postupku protiv rješenja državnog inspektorata. Znači, ministarstvo je, dok je taj mulj nekako nekim čudom postajao građevinski materijal, zanemario cijeli niz rješenja. Samo ću napomenuti da je za taj resor, opet nam se javlja famozni Mile Horvat, državni tajnik iz kvote SDSS-a, koji je to sasvim slučajno iz Osječko-baranjske županije, kao i vlasnik Livita Ivan Vrdoljak, koji je eto sasvim slučajno i on iz Osječko-baranjske županije, u kojoj se sve ovo i događa. Uvjeravaju nas da je to u skladu sa svim zakonima, sa svim pozitivno, da je to dio kružnog gospodarstva, a interesantno da je morala reagirati čak i Osječko-baranjska županija, koja je u listopadu ove godine pokrenula postupak za ukidanje dozvole za gospodarenje otpadom. Oni se pozivaju, znači, gospodin Vrdoljak, naš bivši ministar gospodarstva, predsjednik HNS-a, se poziva na jedan patent iz Slovenije. Ali pritom ne govori da u Sloveniji takve deponije i mješaonice ne smiju biti blizu naseljenog mjesta. Tvrtka Livit je locirana odmah uz kuće u kojima žive obitelji sa djecom. Osim toga, svaki kamion koji obrađuje taj mulj
mora mjeriti pH vrijednost koja, ukoliko je ispod 12, cijeli proces se ponavlja. Osim toga, u Sloveniji se obrađuje samo komunalni otpad, a ovdje i industrijski, koji je prepun štetnih tvari, i komunalni. I u konačnici u Sloveniji imaju rješenje na 10.000 tona, a u Hrvatskoj gospodin Vrdoljak i tvrtka Livit ima rješenje na 45.000 tona. Znači, imamo institucije Republike Hrvatske, državni inspektorat koji kaže jedno, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja koje kaže drugo, i zamislite, rješenje je početkom 11. mjeseca dalo Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, da je taj mulj odjednom postao građevinski materijal, a svega 3 dana kasnije je završen upravni postupak na općinskom sudu, gdje, pogodite, u Osijeku. Dakle, imamo nešto što je klasična zelena prevara, imamo nešto što truje naše građane, koji se žale već 2,5 godine, koji ne mogu otvoriti prozore, koji ne mogu izaći iz svojih kuća van, i imamo institucije koje, pod navodnicima, rade svoj posao, tako da lijeva ne zna što radi desna, gdje ministarstvo ignorira državni inspektorat i gdje tvrtka Livit dobro zarađuje na jednom poslu koji ugrožava zdravlje naših građana. Evo, ja sam i osobno bila na toj lokaciji. Vjerujte mi, izdržala sam svega 1 minutu vani. Smrad izuzetno intenzivan, izuzetno neugodan, koji u nosu ostaje i nekoliko sati kasnije, a tamo ljudi doslovno žive. Znači, kraj te tvrtke su odmah u neposrednom okruženju kuće u kojima žive porodice sa malom djecom. Evo, imala sam potrebu izvijestiti javnost o tome, jer građani Belišća su očajni i oni se uistinu više, oni ne znaju kome se javiti. Očigledno, županija ne može ništa, inspektorat ne može ništa, imamo moćnike poput vlasnika tvrtke Livit, koji u ovoj državi i dalje mogu raditi što god žele.